i učinit ću sve što budem mogao da ne živim u njoj. A neće iz nje otići. Otići Republike Srpske. Prema tome, dakle, samo govorim o tome. Ako muslimani slavodobitno sada uživaju u tome, što ja dolazim ovdje u ovako ružnom danu, čak u činjenici, da je danas najzagađeniji grad na svijetu Sarajevo, a ja dolazim iz Laktaša koji su najčistiji grad na svijetu. A ovaj, onda ja moram da razmišljam, ovo me neko namjerno radi da se ovdje zatrujem. Moje pluće nisu navikla na vas, na ovo ovako. Vaše jesu, moja nisu. Prema tome, nemoj mi upadat u riječ, nisam dovršio. Teško mi je malo držati mikrofon. Pa dobro, šta je dom? Pričam i meni je teško. Eto, da budemo kooperativni jedni. Evo, ajde, evo. Ja ću samo čovjek je se prvi javio.